Dragi moji gledatelji, lijep pozdrav. Ja sam Mateja Miljana, vi gledate Studentski grad. Vjerujem da je sunce izmamilo osmijeh na vaša lica i da uživate provodeći vrijeme u gradu ili prirodi. No ne zaboravite na svoje studentske obveze kako bi imali što slobodnije i bezbrižnije ljeto. Naravno, provjerite i što smo vam mi pripremili u današnjoj emisiji. Podsjećam vas kako nam svoje priče, ideje ili kritike možete slati na našu mail adresu studentskigrad@mreza.tv. Prijašnje emisije potražite u našoj videoteci na portalu Mreže, a dodatne informacije na našem Facebook profilu. Ostanite s nama! Danas donosimo. Održani su dani Europske unije na Ekonomskom fakultetu. Svoja vrata otvorili su studenti, asistenti i profesori Kineziološkog fakulteta i Studijskog centra za izobrazbu trenera. U pripremi je Kampusijada. Članovi Hrvatske studentske asocijacije osmu godinu zaredom organizirali su dane Europske unije na Ekonomskom fakultetu. Za studente su organizirana brojna predavanja, a oni koji su prisustvovali na više od 5 dobili su ovjereno priznanje o prisustvu od strane Ministarstva vanjskih poslova i europskih integracija. Kroz cjelodnevna predavanja i radionice studentska asocijacija organizirala je dane Europske unije kako bi još jednom pokušala popuniti rupe u znanju hrvatskih studenata o pojmu Europske unije, pozitivnim i negativnim promjenama koje osjećamo gotovo punih godinu dana. Važno ovog projekta upravo je tome da on najbolji način informira studente o Europskoj uniji, znači ne samo onome što može čitati u novinama, o nekim političkim igrama i slično, nego baš konkretnim načinom koji je Unija utječe na Hrvatsku, a i koja je uloga Hrvatske u Europskoj uniji, što mi doprinosimo njoj. A promjena, ako je vjerovati riječima renomiranog suca Trgovačkog suda, barem u pravosuđu i nije bilo. Sve je ostalo kao što je bilo, ali to ne znači da je sve u redu. Upravo suprotno. Pravosuđe mora iznimno poraditi na svojoj učinkovitosti, a to je moguće isključivo velikim i bitnim promjenama i rezovima u zakonodavnom okviru. Što bi se prvo trebalo promijeniti? Prvo se treba promijeniti način donošenja zakona u Republici Hrvatskoj i prvo bismo trebali promijeniti Ustav gdje bismo izričito naveli da se zakoni u Republici Hrvatskoj ne mogu mijenjati prije proteka 2 godine od njihova donošenja. Upravo zbog ovakvih i sličnih predavanja iz godine u godinu mladi studenti kako s ekonomskog tako i iz drugih zagrebačkih fakulteta revno pohađaju i sudjeluju na danima Europske unije. Jučer su jako interaktivna bila predavanja, postavljali su pitanje od već konkretno gospodin Baričević od predavanja koje traje pola sata, na kraju trajalo sat i pol jer studenti su nastavili pitanja i nisu mogli prestati postavljati. Vi su svako zainteresirani za ove teme da nisu toliko pasivni koliko se čini, nego da imaju veliko znanje i da ih zanima to cijelo područje. Osim posjećenosti raste interes za sudjelovanjem, a posebno uoči nadolazećih izbora zastupnika za Europarlament. Europski parlament je jedini izabran od strane građana i da, znači, putem njega mi u biti imamo pravo nekog odlučivanja u Europskoj uniji. Studenti su kao i odrasli, dakle, navršili ste 18 godina, imate pravo glasa, imate pravo koristiti svim oblicima demokracije koje su vam na raspolaganju. Kojim metodama bi zapravo trebali zaintegrirati? Pa svako mora zaintegrirati sebe i moramo shvatiti da mi samo svi zajedno činimo jedan čvrsti lanac. Pojedinci ne mogu ništa ako ostaju pojedinci. Samo udruženi pojedinci mogu puno. Tijekom dvodnevnih radionica studenti su mogli raspravljati o ulozi Republike Hrvatske u EU kroz predstavljanja rada europskih institucija s posebnim naglaskom na europske parlamentarne izbore. Raspravljalo se i o utjecaju na temeljne gospodarske sektore poput poljoprivrede, turizma, tržišta rada i pravosuđa i to sve uz potporu Ministarstva vanjskih i europskih poslova. Dan Europske unije su tradicionalno projekt Hrvatske studentske asocijacije, održavaju se već 15 godina za redom, svake godine u suradnji sa Ministarstvom vanjskih i europskih poslova. Posebno je to drago istaknuti da uvijek imamo podršku ministrice Pusić. Svi oni koji su 7. i 8. svibnja bili na drugome mjestu te time propustili ovogodišnje dane Europske unije na Ekonomskom fakultetu u istima mogu sudjelovati tek do godine. Svoje vrata otvorili su studenti, asistenti i profesori Kineziološkog fakulteta i Studijskog centra za izobrazbu trenera. Studenti su se informirali o programu, ali i onom najvažnijim mogućnostima zapošljavanja. Također, budući studenti dobili su uvid u vježbe koje ih očekuju na prijemnom ispitu. Više u priči.
Dan otvorenih vrata Kineziološkog fakulteta tradicionalna je manifestacija kojom se studenti zainteresirani za razvijanje motoričkih sposobnosti mogu upoznati s detaljima studiranja. Dekan Kineziološkog fakulteta rekao je da ukoliko se učenici koji su došli na dan otvorenih vrata odluče za upisivanje ovog fakulteta, da će dobiti najboljih 5 godina u životu. Tradicionalno Kineziološki fakultet ima svoj dan otvorenih vrata, to je danas. Počinje u 9 sati za naše drage učenike koji razmišljaju o tome da upišu Kineziološki fakultet. Ovdje će dobiti sve informacije o tome što trebaju na razmjernom postupku, koji su preduvjeti i što u stvari dobivaju studiranjem na Kineziološkom fakultetu ili našem odjelu za sportske trenere. Dobro je upoznat se sa time što nudi Kineziološki fakultet, danas jedno od najatraktivnijih zanimanja prema Ujedinjenim narodima u svijetu, a i ona jedna stigma koja nas prati da moraju to biti dobri nogometaši, dobri košarkaši i da je to sve što trebaju znati, u stvari je potpuno pogrešna, a danas će to i dobro vidjeti. Naime, tjelesna aktivnost povezana to i sa zdravljem je veliko, sveobuhvatnije na pokret u svijetu i mi u njemu sudjelujemo. Učenici su dobili priliku vidjeti što ih može očekivati na prijavnom ispitu. Razmjerni postupak se sastoji od provjere različitih motoričkih znanja i sposobnosti. Sve počinje sa plivanjem. Plivanje je eliminacijski dio razmjernog postupka koji moraju proći svi studenti. Nakon toga se selimo sa bazena ovdje u dvorane i radimo provjeru iz različitih sportova kao što, ne znam, na primjer košarka, nogomet, odbojka, rukomet, gimnastika, ritmička gimnastika i iz nekih sposobnosti motoričkih kao što je eksplozivna snaga, na primjer preko skoka u dalj smjesta i provjere sluha, ritma i tako dalje. Razmjerni postupak se sastoji od pregršta motoričkih znanja. Dakle, motorička znanja obuhvaćena su tijekom sportskih igara, ali opći motorički znanja, plivanja, atletike, gimnastike. Dakle, mi testiramo sve ono što su učenici kroz nastavni plan i program prošli, a danas će tijekom razrednog postupka točnije mora demonstrirati i naravno to će se ugraditi u ukupne ocjene koje uz hrvatski, matematiku i strani jezik, uspjeh na državnu maturu, donijet će i rang listu i upisat ćemo one najbolje. Kako je riječ o tradicionalnoj manifestaciji, iskustva su velika. Tako mnogi učenici mijenjaju percepciju koju su imali u fakultetu. Mnogi se iznenade, vide koja je to širina znanstvenih istraživanja, stručnog rada i što u stvari znači raditi sa čovjekom, mijenjati čovjeka. Ponekad se smatra da je Kineziološki fakultet, baš tako kažemo, igram dobro nogomet, sigurno ću to lako savladati. A to je samo jedan mali preduvjet, treba dobro zagrijati stolicu i treba sve probati na sebi. Mnoge aktivnosti koje radimo ovdje napravljene su tako da čovjek prvo tu promjenu napravi na sebi, a tek onda da nauči kako raditi s drugima. To je neka naša poanta ovog dana otvorenih vrata. Interakcija profesora i eventualnih budućih studenata ovom prilikom došla je do izražaja. Najviše odgovora na svoja pitanja dobiju kroz obilazak fakulteta, pošto organiziramo obilazak fakulteta i prikaz elemenata koji su mogući na prijemnom ispitu. Tako da najviše odgovora zapravo dajemo kroz samu demonstraciju elemenata koji su mogući na prijemnom ispitu. Na Kineziološkom fakultetu i studijskom centru za izobrazbu trenera trenutno je oko 2300 studenata. U mnogim izbornim modulima, uz naravno naš kostor, a to je da završetkom Kineziološkog fakulteta postajete profesori kineziologije, a naravno izborno modulo usmjerit će se ili prema sportu ili prema kineziterapiju, zdravstvenom turizmu, sportskom menadžmentu, kondicijskoj pripremi sportaša i još mnogo, mnogo drugo. Osim obilaska Kineziološkog fakulteta i privlačenja budućih studenata, cilj ovog projekta je i promicanje zdravog načina života i življenja prilagođenog svim skupinama ljudi, bez obzira na njihove financijske mogućnosti i društveni položaj. Doznali smo što je novo na području znanosti i obrazovanja. Noć biologije održat će se sutra u petak 9. svibnja u dva termina od 12 do 15 sati te od 17 do 22 sata. Manifestacija je u organizaciji studenata, asistenata i profesora biološkog odsjeka Prirodoslovno-matematičkog fakulteta. Laboratoriji će biti otvoreni na tri lokacije, Botanički vrt, Rooseveltov trg i Horvatovac. Manifestacija je otvorena učenicima, studentima, ali i zainteresiranim građanima. Kroz pokuse prezentacije, igre i kvizove doživjet će se znanost, odnosno biologiju kao znanost o životu u svim oblicima i ljepoti.
Kako uspješno prijaviti projekt Bikro možete saznati sutra na Tekstilno-tehnološkom fakultetu u Zagrebu u 11 sati. Pozornost će se usmjeriti na najbitnije elemente u procesu prijave, poput što se traži od natjecatelja, kako postaviti i napisati projekt da bi što uspješnije prošao selekcijski odabir, gdje natjecatelji najviše griješe, što se najviše gleda u procesu evaluacije. Predavanje je otvoreno za sve zainteresirane, a upute će dati predstavnici poslovno-inovacijske agencije. Međunarodni znanstveni skup Zaštita kulturne baštine od katastrofa možete posjetiti do subote 10. svibnja u Zagrebu i Šibeniku. Skup je u organizaciji Nacionalne sveučilišne knjižnice Državnog hidrometeorološkog zavoda, Instituta za arheologiju Filozofskog i građevinskog fakulteta. Želja organizatora pridonijeti izradi i donošenju nacionalne i regionalne strategije djelovanja u slučaju nepovoljnih okolnosti za kulturnu baštinu. Sveučilište u Zagrebu raspisalo je natječaj za upis u prvu godinu preddiplomskog, integriranog preddiplomskog i diplomskog te stručnog studija u akademskoj godini 2014-2015. U skladu s odlukom Senata na Sveučilištu u Zagrebu za upis studenata u prvu godinu studija osigurano je ukupno 12.401 mjesto, od čega 10.652 mjesta za redovite studente, 1.355 mjesta za izvanredne studente te 394 mjesta za studente strane državljane, državljane zemalja izvan Europske unije. Prijave za upis i razredbeni postupak za srpanjski se rok primaju do 17. svibnja, osim za studijske programe za koje fakulteti i akademije provode dodatne provjere znanja, a za koje rok prijave do 6. lipnja. Dodatne provjere posebnih znanja, vještine i sposobnosti za upis na pojedine studijske programe u pravilu će se provoditi od 10. lipnja do 7. srpnja za ljetni upisni rok. Kandidati studijske programe prijavljuju putem nacionalnog informacijskog sustava prijava na visoka učilišta. Raspisan je natječaj za dodjelu stipendija studentima iz inozemstva podrijetlom iz Hrvatske za učenje hrvatskog jezika. Rok za podnošenje prijava je do 23. svibnja, a prijave na hrvatskom i ili engleskom jeziku dostavljaju se elektronički na adresu zaklada@unizg.hr. Provjerite koji su otvoreni radni natječaj za studentske poslove te stipendije. Osim toga, provjerite i što vas očekuje u sklopu kulture Studentskog centra Zagreb. Studenti Edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta, Fakulteta prometnih znanosti te Hrvatskih studija organiziraju kampusijadu. Tradicionalna lokacija kampus Borongaj postaće pravo okupljalište svih studenata Sveučilišta u Zagrebu. Više doznajte u našoj priči. Projekt Kampusijada krenuo je 2009. godine u organizaciji studentskog centra, te se nakon 3 godine održavanja prekinuo. To su odlučili promijeniti ambiciozni studenti koji će oživjeti Kampusijadu krajem svibnja. U početku je to bio koncept gdje su se predstavljali tjedan dana fakulteti iz kampusa, tek toliko s obzirom na dislociranost kampusa se radilo o tome da se prezentira i maturantima, ali i studentima kako je ovdje lijepo studirati i slično. I onda smo ove godine mi studenti došli na zamisao, znači da se ponovo okupimo i da to oživimo. Samo što smo to pretvorili sada na jedan dan i radi se znači o sportskom natjecanju i o druženju znači studenata općenito, da se malo upoznaju, komuniciraju, s obzirom da smo svi u Zagrebu podijeljeni po svojim fakultetima, jedinicama, da naprosto oživimo tu nekakvu suradnju. Odlučili smo to organizirati zbog toga što je manjak studentske ponuda, ajmo reći zabavne, što sportske, što ostale u gradu Zagrebu, a pogotovo ovdje na kampusu. I evo, prije svega 3 mjeseca smo okupili jedan jako vrijedan tim, znači ljudi, i
pokrenuli dosta stvari. Kampus Jada će se održati 29. svibnja od 10 do 18 sati na kampusu Borongaj, a sudjelovat će studenti sa svih fakulteta sveučilišta u Zagrebu. Natjecatelji će imati prilike sudjelovati u pojedinačnim i ekipnim sportovima. Od pojedinačnih bit će stolni tenis, šah i skakanje u vreći. Od ekipnih to su nogomet, odbojka, košarka, graničar, kartanje bele te povlačenje užeta. Za program na kampusu pobrinut će se rock bendovi i studentski DJ-evi. Čekujemo barem da se za natjecateljski dio do 50 ekipa, točnije da barem bude podređeno sportu ako je ekipni 6-7 ekipa da se to natjecanje može kvalitetno održati. A za volontere, pa i 30 volontera mislim da je dovoljno. U organizaciji projekta je 15 studenata s Edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta, Fakulteta prometnih znanosti i Hrvatskih studija te 20 volontera. Organizacija tog događaja zahtjevan je projekt, tako da su studenti naišli i na određene probleme. Problemi s kojima se Kampusijada susrala ove godine jest nepripremljenost terena, kao što se može vidjeti iz priloženog. Dosta su zapušteni i otkad je vojska bila na ovom prostoru, nije nitko to uređivao. Također, zbog Kampusijade će, nadamo se, biti uređeni tereni, pa će to imati pozitivnu posljedicu da će se tjelesni možda prebaciti na kampus. Također, od problema se susrećemo sa manjkom financija, točnije dobili smo određenu svotu od studentskog zbora sveučilišta, ali to baš i nije dovoljno da pokrije sve troškove i dosta su sponzori nezainteresirani za ovaj projekt, ali također imamo određene sponzore koji su pristali pokriti nas, ali imamo tu sreću što se jako puno volontera prijavilo da sudjeluje u ovom našem projektu, pa ćemo te nedostatke pokriti njima. Prijave na Kampusijadu traju do 25. svibnja. Još se stignete prijaviti i doći sudjelovati bilo kao volonteri, bilo natjecatelji, bit će super, bit će puno mladih ljudi, pića, hrane, svega, eto, dođite. Kao i uvijek, kraj emisije ostavljamo studentima Fakulteta političkih znanosti koji vrijedno rade na televiziji Student. Provjerite što smo od njih odabrali za ovaj tjedan. Osim ispijanja kave na korzu i uživanja u moru, mnogi Riječani sudjeluju u lokalnoj zajednici i imaju priliku nešto naučiti. Centar tehničke kulture je udruga koja okuplja sve dobne skupine i organizira razne projekte. Ideja osnivanja centra je bila stvoriti jednu organizaciju, to je tada trebala biti društvena organizacija, koja će kontinuirano provoditi programe osposobljavanja i usavršavanja u području tehnike, tehnologije i informatike, a sve u cilju razvoja zajednice i razvoja same osobe. Trenutno imaju 5 zaposlenih i dobar su primjer kako iskoristiti sredstva Europske unije kroz razne projekte. U centru volontiraju mladi ljudi koji tako lakše pronalaze posao. Trenutno najzanimljiviji aktualni projekti su Poriluk, Mi znamo kako i Klub za mlade Reconnect. Znači, Poriluk je projekt koji smo prijavili na Agenciju za mobilnost i programe Europske unije kroz akciju Inicijative mladih. Ono što smo primijetili je da mladi ne znaju baš dovoljno, ajmo tako to reći, o riječkoj povijesti. Cijeli projekt je zamišljen kao kroz 12 šetnji po gradu, odnosno 12 ne samo šetnji, već aktivnosti. Neke od aktivnosti su, evo ne znam, posjet riječkim tunelima, kojih je jako puno i koji su, ajmo reći, bogata, jako bogata baš na grada Rijeke. Potvrda o stečenim znanjima i vještinama je Youth Pass diploma. Ona im pomaže u traženju posla. Mi ono sve što radimo je bazirano na praksi i usmjereno je kao osluškivanju zajednice i tržišta. Drugi projekt koji je bio jako značajan u lokalnoj zajednici je projekt We Know How, ili Mi znamo kako, koji se financirao preko IPA 4 razvoj ljudskih resursa kroz natječaj Mladi na tržištu rada. U ovom projektu povezali smo civilni sektor sa javnim sektorom, posebno sa Hrvatskim zavodom za zapošljavanje, sa Gospodarskom i obrtničkom komorom, sa regionalnom razvojnom agencijom PORIN. I zajedno smo sjeli i definirali što je mladima potrebno da bi se zaposlili ili samo zaposlili. Mladi su u tom projektu svladali korištenje Office paketa, a osim što su stekli poduzetnička znanja, dobili su savjete iz marketinga. Nakon te radionice, polovica se zaposlila, a četvero ih je osnovalo vlastito poduzeće.
Get Online Week je europska kampanja koja je u skladu sa digitalnom agendom koja je unutar strategije Europa 2020 i osnovni cilj je Get Online Weeka do ove godine bio ostvarenje, povećanje broja korisnika interneta, znači smanjenje sa 30% osoba unutar Europske unije koje ne koriste internet, smanjenje na 10%. S obzirom da Hrvatska nema digitalnu agendu, a i naš će skoro pokositi ta nezaposlenost u digitalnoj industriji. Pa ja sam uključena u Riječke penzionere, imam otvorenu stranicu Penzić i Rijeka i tamo je bila obavez da se besplatno održava i za nas umirovljenike tečaj besplatnog učenja na internetu i Facebooka i svega ostalog što me zanima i Skype i mislim sve se mijenja. Pa u svakom slučaju će mi jako pomoći zato što u stvari sa tim otkrivam nove stvari, nisam više ono što se kaže nepismena. Uz to se naravno i sami oglašavamo preko naših internet stranica i naše Facebook profila i u biti utjecaj Facebook profila nam je bio na neki način i najveći, s obzirom da tamo imamo priliku mladima pružati informacije koje nisu direktno vezane samo za aktivnosti centra, već za aktivnosti na europskoj i nacionalnoj razini. Cilj je ostvariti suradnju i partnerstvo, jer samo na taj način lokalne zajednice mogu napredovati i ostvariti bolju međusobnu povezanost. No još je bitnije da mladi uče starije i da stariji uče mlade ono što se može dobiti samo životnim iskustvom. Još jedan studentski grad priveli smo kraju. Nadam se da ste uživali u našim minutama. Svoje ideje, kritike, ali i priče šaljite na našu mail adresu studentskigrad@mreza.tv. Sve prijašnje emisije pogledajte u našoj videoteci na portalu Mreže, a dodatne informacije potražite na našem Facebook profilu. Ugodan ostatak tjedna i lijep pozdrav!